S kim? S Plenkovićem. Pa mi smo tek u fazi preliminarnih razgovora, dakle mi smo formirali pregovarački tim, ja koliko sam shvatio gospodu iz Domovinskog pokreta, danas smo imali sastanak s njima, da će oni formirati svoj pregovarački tim, da okupljaju ideje njihovih novoizabranih zastupnika, koje su to prioritetne teme, koliko sam ja razumio, to su tema demografske revitalizacije gdje u potpunosti konvergiramo. To je pitanje sprečavanja nezakonitih migracija gdje također konvergiramo, stvaranje preduvjeta za povratak ove recentnog odljeva dijela naših ljudi koji su od početka članstva EU odobrali živjeti neko vrijeme u nekoj od članica EU i s obzirom da smo mi u našem mandatu sa 2016. prosječne stope razvijenosti od 62% na razini EU, u 8 godina došli na 76%, statistika govori i iskustva onih država srednje istočne Europe koje su prije Hrvatske ušle u EU, da kad se dođe između 80 i 82% jednostavno genijalan taj trend, on dalje postoji, ali praktički efemeran, što znači da ćemo, što se nas tiče, ako ostvarimo toliki skok u razvoju, a mislim da su svi preduvjeti tu, da ćemo mi za 4 godine 2028. biti između 80 i 82% razvoja, a ako tu se slažemo, onda se oko te tri strateške i temeljne teme možemo sigurno pronaći u izradi novog programa vlade.